Ispričavam se, došlo je do prekida, nastavljamo dalje. Dakle, počeo sam pričati o tome da se onda postavlja pitanje da li uopće ima smisla prakticirati mantra meditaciju ukoliko nismo dostigli visoku razinu svjesnosti koja omogućuje da to činimo jako kvalitetno, ispravno i bez svih tih različitih ometajućih čimbenika. I opisano je da definitivno da, iako nam basa razina pjevanja nije savršena, ona uz redovnu praksu postupno donosi savršenstvo u obliku čistog pjevanja. Čisto pjevanje znači da pjevamo usredotočeno uma bez da i da svjesno izbjegavamo činiti stvari koje nisu povoljne za duhovni rast. Ali je zanimljivo kako u Bhajana Rahasi knjizi o njegovom vlastitom iskustvu primjene mantra meditacije Thakur Bhakti Vinod opisuje koji su sve učinci nama vasa. I onda objašnjava da na toj razini osoba neutralizira utjecaj doba kali. Zamislite to, kao što su sve posljedice doba kali, nepovoljne posljedice su degradirajući aspekti života koji stvaraju i individualnu lošu karmu i kolektivnu lošu karmu, zatim zaštita od suptilnih bića kao što su duhovi i tako dalje. Zatim osoba dostiže poništenje karmičkih posljedica od prijašnjih djelatnosti. Zatim dostiže mir uma, što je jako, jako važno. I ono što je najvažnije u svem tom, da postupno dostiže razinu oslobođenja od utjecaja, kako bih to rekao, uznemirujućih utjecaja vlastitog uma i dostiže mir i radost. To su neki od aspekata namabasa razina pjevanja. I ono što je izuzetno važno, da zapravo u bhakti tradiciji cijeli proces uspjeha se temelji na pravilnom vodstvu također. Što znači da praktikant bhakti joge s velikom ozbiljnošću i pažnjom bira uzore koje želi slijediti. Danas sam baš na preporuku slušao duhovnog motivacijskog govornika Tima Robbinsa, koji objašnjava tri izuzetno važne stvari za uspjeh u životu čovjeka. I onda prva poanta je na što smo usredotočeni, koji je fokus našeg uma. To se na sanskritu naziva sankalpa ili fokus usredotočenost, ili također se u yoga školi naziva i dharana ili fokus. Ali sankalpa znači specifičan fokus sa svrhom ili namjerom koju želimo ostvariti kroz svoje djelatnosti. I zanimljivo, on kaže da sljedeća važna stvar ako želimo biti uspješni su naši uzori, slijeđenje uzora. I u bhakti tradiciji ili u duhovnoj tradiciji slijeđenje uzora je izuzetno važno. I to slijeđenje uzora je nerijetko definirano kroz nekoliko aspekata. Jedno je slijeđenje stopa prethodnih ačarija, to je jedna od uputa. A drugo, Bhajana Kriya je treći korak na putu razvoja bhakti, to znači svjesno prihvaćanje vodstva uzvišenog bhakte, čiji primjer nas inspirira, čije znanje nam pomaže da uklonimo vlastite nedoumice i sumnje. I slijeđenjem uputa takvog bhakte i njegovog primjera osoba zapravo stvara preduvjet za vrlo brz duhovni rast ili napredak. I kada se dogodi to povezivanje sa osobom koju smatramo uzorom, čistim bhaktom Krišne,
kada se dogodi takvo povezivanje, gdje mi svjesno zapravo prepoznajemo važnost ili značaj vodstva takve osobe i tražimo to vodstvo od osobe takvog kalibra, onda je izuzetno važno zapravo biti pažljiv u slijeđenju uputa duhovnog učitelja. Stoga treća zapreka na putu duhovne predanosti, posebno u primjeni mantra meditacije, jest zanemarivanje uputa duhovnog učitelja. I to je izuzetno važna poanta. Kada netko dobije tu milost da može razumjeti značaj duhovne znanosti i kada dobije tu posebno sretnu okolnost da može sresti osobu koja je živi primjer života ljubavne predanosti Bogu, i kada svjesno odluči prihvatiti vodstvo takve osobe i traži vodstvo takve osobe, onda je izuzetno važno ne zanemarivati upute takve osobe. To znači sljedeće: ponekad nam čisti bhakta može dati uputu, možemo ga pitati kako duhovno napredovati, što je zapravo funkcija ili cijela svrha odnosa guru-učenik. I možemo pitati kako duhovno napredovati i učitelj nam može reći na taj način i mi zaključujemo, ma ne, to je bez veze. To nema nikakvog smisla. To jednostavno stvara veliku zapreku za duhovni rast. Mi možemo doći do zaključka ili do iskustva da jednostavno nismo spremni slijediti takvu uputu zbog vlastite uvjetovanosti, zbog vlastitog neznanja, zbog vlastite vezanosti za određene navike koje smo stekli u životu. I zapravo u isto vrijeme se osjećamo želju da slijedimo, ali jednostavno nemamo niti mentalnu, niti duhovnu snagu kako bi slijedili određene aspekte. Recimo, neke od važnih uputa koje učitelj daje praktikantu je slijeđenje aspekata yama i niyama. Ti aspekti uključuju istinoljubivost, napuštanje loših navika kao što je nečistoća ili nehigijena, napuštanje intoksikacije različitih vrsta, zatim primjena ahimsa u životu, to uključuje vegansku ili ahimsa vegetarijansku prehranu, zatim primjenu vanjske unutarnje čistoće kroz održavanje higijene tijela ali i prostora i kroz održavanje higijene vlastitog uma, zatim redovno proučavanje duhovne literature, stremljenje ka duhovnim ciljevima, istinoljubivost, napuštanje zavisti i želje za posjedovanjem stvari koje drugi imaju, kao dakle napuštanje pohlepe. I to su sve različiti aspekti yama i niyama prvih razina primjene joge i možda zbog loših navika ne možemo to sve primijeniti, ali u isto vrijeme shvaćamo vrijednost primjene i osjećamo neku vrstu kajanja i samosažaljenja što ne možemo slijediti. To je drugačije nego kada arogantno zaključimo, malo je bez veze, to je glupost, a zapravo smo tražili vodstvo takve osobe. I u tom smislu mora postojati zapravo aktivna komunikacija učenika i učitelja, što znači da ako dobijemo uputu koja je iznad naše glave, točnije koja je iznad našeg nivoa duhovnog napretka ili predanosti, pokušamo slijediti, vidimo da jednostavno imamo izazove i da nam je teško, onda je važno komunicirati s duhovnim učiteljem i tada nam duhovni učitelj prilagođava uputu za našu razinu svjesnosti i daje nam podršku da probamo krenuti s one točke s koje možemo nešto primijeniti, nešto što je primjenjivo. Ali ono što je jako važno zapravo da duhovni život ili život duhovne predanosti nije ono pomodarstvo, nije nešto kao adeo sad, eto ja nekako, iz nekog sentimenta ja bih sad nešto, nego primjena duhovne prakse ili duhovnost u realnom životu znači
da smo došli do neke točke ozbiljnosti i posvećenosti, da shvaćamo ovo je izuzetno važno i želim, stvarno ovo želim. Jer nije dovoljno da sretnemo kompetentnog duhovnog učitelja, već i mi kao potencijalni praktikant duhovne prakse također moramo razviti određene kompetencije kako bi zapravo stvar funkcionirala. I neke prvih karakteristika su iskrenost, dakle iskrenost i ozbiljna želja da duhovno napredujemo. Ozbiljnost, što znači da smo ozbiljni u svojoj namjeri i postojani i odlučni u namjeri da primjenjujemo određene duhovne vježbe ili kako god to već reći. Tako, u tom smislu, kada govorimo o trećoj zapreci ili trećoj uvredi prilikom pjevanja mantranja svetog imena, to je zanemarivanje upute duhovnog učitelja, onda se to odnosi na to da zbog utjecaja materijalne energije, zbog utjecaja vlastite uvjetovane prirode, možemo razviti neku vrstu, kako bih to rekao, arogantnog stava i jednostavno iz nemara i ljenosti zanemarivati upute koje nam duhovni učitelj daje. Međutim, koliko god bili uvjetovani i koliko god nam bilo možda teško prakticirati nešto što nam se činilo u početku da ćemo vrlo lako moći prakticirati, to nije zapreka dok god imamo iskren stav zahvalnosti i želju da činimo barem neki pomak. Da barem neki pomak činimo. Duhovni učitelj je po prirodi vrlo ljubazna osoba koja može razumjeti našu uvjetovanu prirodu i koja će nas ohrabriti i jednostavno svojom duhovnom snagom ili snagom svoje vlastite duhovne predanosti će nam pomoći da možemo duhovno napredovati. I u tom smislu je izuzetno važno barem ono u nekoj mjeri zadržati stav zahvalnosti i poštovanja. I to je te dvije kvalitete su izuzetno važne da nam pomognu da s vremenom, čak i ako u određenoj fazi života nismo zapravo dosljedni i spremni slijediti upute duhovnog učitelja, ali te dvije kvalitete će nas zadržati na samom putu duhovne predanosti i postupno kada prođe oluja, kako bih to rekao, ispucavanja karme posljedica prošlih griješnih djelatnosti, moći ćemo nastaviti dalje. I to je nekako izuzetno važno u ovom kontekstu. Dakle, to je tema o kojoj možemo pričati na široko ili na dugo, ali kad smo diskutirali u četvrtom poglavlju Bhagavad Gita stih ili tekst 34 u kojem Krišna objašnjava Arđuni na koji način se zapravo događa prijenos znanja, jer u konačnici četvrto poglavlje Bhagavad Gita se naziva transcendentalno znanje. I u tom poglavlju Krišna opisuje Arjuni, nastavljajući na ono što je tad već čuo, mu opisuje koja je najbrža metoda kojom osoba može dostići transcendentalno znanje, duhovno znanje. I ako se sjećate, u tom poglavlju Krišna opisuje prirodu svojih djelatnosti, duhovnu prirodu svojih djelatnosti i svrhu svoje pojave u fizičkoj realnosti. I zaključuje da osoba koja razumije transcendentalnu prirodu njegovog pojavljivanja i djelovanja, takva osoba se zapravo više nikad ne rađa u ovom svijetu, već doseže duhovno odredište. I onda opisuje kako postoje, kako zapravo svaka vrsta strogosti u kojoj žrtvujemo osjetilnu ugodu za neki viši cilj se naziva jagija. I jagija u vrlini znači da žrtvujemo osjetilnu ugodu za dostizanje duhovnog cilja. Takva vrsta žrtvovanja osjetilne ugode, odnosno jagija, nas uzdiže u duhovnoj svjesnosti i polako nas kvalificira da razumijemo znanje o transcendentalnoj prirodi gospodinove pojave. Međutim, još brža metoda je da osoba jednostavno priđe samospoznatom duhovnom učitelju, a to je bakta koji živi život predanosti, koji je doživio to iskustvo i koji živi život posvećen ljubavnom služenju gospodina. I poniznim služenjem takve osobe, dakle poniznim služenjem i raspitivanjem, slušajući i raspitujući se, te dvije
karakteristike su ključ uspjeha, kako bi znanje moglo biti prenešeno. I onda Krišna zaključuje da jednom kada osoba stekne takvo znanje, više nikada ne pada 100 puta. I to je izuzetno moćno, izuzetno vrijedno, posebno zato što takvi bakte, čisti bakte koji služe kao učitelji drugih, su vrlo dragi Krišni. Oni su, zašto su dragi Krišni? Zato što su oni produžena ruka Krišne milosti za živo biće. I takve osobe žrtvuju sve zapravo aspekte svog privatnog života kako bi na neki način asistirali drugima. Zamislite, mi svi živimo svoj neki život, onako, svako ima neki svoj životni raspored, svoje životne planove i jednostavno živimo život za sebe i eventualno za prošireni aspekt sebe, to je moja obitelj. Međutim, postoje ljudi koji su potpunosti žrtvovali svoj privatni život, dakle, ništa za sebe, nego jednostavno žive da bi služili druge. Postoji velika razlika. Takvih ljudi je neizmjerno malo. Dok prva kategorija, tu spadamo svi. Zna ne, 99,99% ljudi živi za sebe. Ali postoji taj 0,1% ili još manje, 1 promil ili još manje od 1 promila, 0,001 promil ljudi koji žive život potpune posvećenosti Bogu i služenju drugih kako bi im asistirali u njihovom povezivanju s Bogom. Takve osobe su sigurno neizmjerno drage Bogu. I svaka osoba koja na neki način dođe u priliku susresti takve osobe, družiti se sa njima, učiti od njih, promatrati njihov primjer i na neki način osjećati privrženost ili ljubav prema takvom osobom sigurno postaje također jako draga Bogu. S druge strane, ako neko djeluje na jako uvredljiv način, grub način prema takvim osobama, sigurno Krišna nije baš previše zadovoljan s takvim postupanjem. Krišna zapravo nikad nije zadovoljan kada u ljudskom obliku života demonstriramo aroganciju, nasilje, bahatost i tako dalje. A poglavito kad te karakteristike demonstriramo prema nekom ko živi da bi služio druge. I to onda postaje zapravo zapreka. To znači da naša uvjetovanost arogancijom i bahatošću postaje naša zapreka na putu duhovnog napretka. S druge strane, takve osobe koje žive život predanosti izuzetno su jednostavne i vrlo ljubazne prema drugim živim bićima i čak i ako ne tražimo takve osobe dijele svoje blagoslove u obliku dobrih namjera prema drugima, u obliku molitvi za prosperitet drugih, a posebno ako još priđemo takvoj osobi sa željom da naučimo od takve osobe, nas mogu blagosloviti sa najvećim blagom, a to je zapravo duhovno znanje. I u tom smislu, u primjeni mantra meditacije, zanemarivanje uputa takvih osoba, ukoliko smo im već prišli i tražili njihovo vodstvo, može biti zapreka i kao što sam rekao, način da se uzdignemo iznad te zapreke je da prepoznamo značaj i vrijednost takvih osoba u našem životu i da na neki način zadržimo zahvalnost i neki oblik poštovanja prema takvim osobama i to će nas sigurno vratiti ponovo na put entuzijazma i ozbiljnosti u našoj duhovnoj praksi. Ok, to je toliko za ovaj put od mene. Ako možda ima neko pitanje, aha, netko piše ovdje nešto. Ljiljana Ana Antunović, kako duhovno napredovati? Molim lijepo. Duhovni napredak Bhaktivinoda Thakur definira kao niz prilagodbi na putu ka pravom cilju. Što to znači u praktičnom životu? To znači da najprije slušamo o duhovnim temama iz vjerodostojnog autoriziranog izvora. I taj vjerodostojni autorizirani izvor se naziva Guru Parampara.
Guru Parampara znači da postoji linija učeničkog nasljeđa kroz koju se prenosi ovo znanje. Bhaktivedanta Swami Prabhupada u uvodu na Bhagavad Gitu piše zapravo, napisao je cijeli niz duhovnih učitelja do njegovog duhovnog učitelja i njega samog, koji je kao autentični učenik svog duhovnog učitelja također postao kvalificiran biti učiteljem. I u tom istom četvrtom poglavlju koje sam malo prije spomenuo, Krišna objašnjava da upravo izgovarajući Bhagavad Gitu Arjuni, Krišna ponovo ustanovljuje učeničko nasljeđe koje je u jednom trenutku bilo izgubljeno. Stoga Prabhupada navodi niz od Krišne, odnosno čak od Brahme, prvorođenog živog bića, ali u konačnici od Krišne i Arjune do današnjeg dana. Stoga, ako primamo znanje u toj autoriziranoj duhovnoj školi, to je prva stvar koja je važna. Druga stvar je da mi sami moramo ozbiljno i iskreno željeti duhovno napredovati i tada će se dogoditi još jedan zanimljiv fenomen koji Krišna opisuje u 10. poglavlju Bhagavad Gita, gdje opisuje da osoba koja ga pokušava služiti iskreno s ljubavlju, on joj daje razumijevanje na koji način može doći do nje. To je jako zanimljiv fenomen. Ja mogu ispričati svoj primjer, a vjerujem da svatko ima svoj primjer. Kao dijete ja sam bio odgajan u religioznom duhu katoličke vjeroispovijesti. Međutim, u nekoj fazi odrastanja u tinejdžerskoj dobi, kad je bilo previše pitanja na koje nisam dobivao odgovor i kad se naravno hormoni u mom životu proradili, jednostavno sam zanemario tu duhovnu praksu. Međutim, već u kasnijoj fazi tinejdžerske dobi sam vrlo iskreno i vrlo ozbiljno postavljao pitanja samom sebi, svijetu, svemiru, Bogu ako postoji, o tome koji je viši smisao. Dakle, nisam direktno tragao za Bogom, nego sam tragao za nečim substancijalnim, nečim vrijednim, jer sam, eto, na neki način već sa 17, 16, 17 godina, 18 posebno, počeo primjećivati da prolaznost, primjećivati da ne postoji neka čvrsta stvar za koju bi se mogao primiti, da znam da je stvarno vrijedna mog truda, moje predanosti, moje posvećenosti, već mi se počelo činiti sve prilično ispraznim. I naravno da sam tragao za nekim višim smislom. I iako nedefinirano jasno da tragam za Bogom, ali na neki način Bog mi je odgovorio tako što mi je najprije poslao Prabhupadine knjige kroz mog prijatelja s kojim sam odrastao i susjeda. Zatim te knjige su me dovele do društva Bhakta. U društvu Bhakta sam počeo dobivati odgovore. Počeo sam ozbiljnije proučavati Bhagavad Gitu, Šrimad Bhagavatam i to je sve vodilo tom da sam pronašao stvarni smisao kojem se vrijedi potpuno posvetiti i predati. I eto, ta misija posvećivanja i predanosti traje već koliko, 32 godine. Dakle, svako od nas vjeruje ima takvu priču da ako iskreno tragamo za višim smislom, posebno ako smo osvijestili da je taj viši smisao Bog, i Krišna u srcu će nas sigurno dovesti do izvora na kojem se možemo napiti duhovnog znanja. I kad dođemo do tog izvora, onda je zapravo jako važno da svoj život organiziramo na takav način da svakodnevno se izlažemo duhovnoj praksi ili duhovnim vježbama u formi slušanja o duhovnim temama, redovnom proučavanju duhovne literature, primjenu mantra meditacije ili pjevanja Hare Krishna Mahamantre ili zazivanja Krišnog imena kroz džapa meditaciju ili neki drugi oblik prakse. Ovdje ja ne želim reći da je samo bhakti yoga jedini ispravni put duhovne prakse. Zapravo svako od nas ima svoju, kako bih to rekao, povijest uvjetovanosti u ovom svijetu i stoga
će na ovaj ili onaj način biti privučen s Bogom ako iskreno traga u ovoj ili onoj tradiciji. U mom slučaju to je vedska tradicija škole Bhakti ili Bhakti joge, gdje sam ja uspio pronaći sve odgovore na svoja pitanja. I ne samo to, već odgovori na ta pitanja su mi u potpunosti promijenila život u pozitivnom smislu, možemo tako reći. Stoga, duhovni napredak se temelji na tom da iskreno tragamo i to iskreno traganje će nas sigurno dovesti do društva osoba koje žive život predanosti. Dakle, to znači da se povežemo sa uzorima koje možemo slijediti jer oni iskreno demonstriraju život predanosti Bogu. To je najbrži način duhovnog napretka. Također, Rupa Goswami u kontekstu Bhakti yoga tradicije objašnjava da postoji zapravo 64 metode primjene Bhakti joge. Te 64 metode, 5 su izuzetno moćne. I primjena bilo koje od tih 5 može vrlo brzo potaknuti život ljubavne predanosti Bogu, a posebno ako ih primijenimo više. I tih 5 su društvo čisti bhakta Krišne, dakle duša koja žive život predanosti Bogu, redovno pjevanje i slušanje maha mantre, zatim redovno proučavanje Šrimad Bhagavatama, Bhagavad Gita literature koja opisuje Boga i metode kako primjenjivati ljubavnu predanost Bogu. Život na svetom mjestu, to znači mjesto gdje Krišna demonstrira svoje duhovne zabave ili mjesto gdje se intenzivno prakticira život ljubavne predanosti Bogu. I također obožavanje Krišne u formi božanstva ili Arča Vigrahe. To su 5 izuzetno moćnih metoda. Evo, to je nešto što bih mogao opisati kao kako duhovno napredovati. Hvala na pitanju. Okej, još ću se čekati ako ima neko pitanje ili komentar i najaviti da se sutra družimo također u serijalu Urbani Mistik i nastavljamo diskusiju na temu vizija duhovne realnosti iz perspektive Damodaraštake, Satyavrata Munija, odnosno iz Padma Purane, točnije metode sjećanja na Krišnu u formi Damodara za vrijeme mjeseca Kartika. U petak je, nadam se, ovdje uživo također Džani Vas ili online, ali pričali smo danas, vjerujem da će biti ovdje u petak. I u subotu se družimo kroz kirtan, a redovno druženje uz pjevanje Hare Krishna mantra. Ok, hvala vam neizmjerno na vašoj pažnji i dragocenom vremenu koje ste odvojili za ovo druženje. I do sutra. Srdačan pozdrav svima koji nas pratite. Aha, ovdje je neko još nešto napisao. Ljiljana, imate sve blagoslove. Ako ja imam neki kredit, dajem sve blagoslove. Zapravo nije tako teško. Samo treba se izložiti i sve se odvija je zapravo jako prirodno. Srdačan pozdrav, do slušanja. Natarač, i tebi srdačan pozdrav.